Šareni i maštovito osmišljeni kostimi dječjih karnevalskih grupa riječkih osnovnih škola od petka će biti izloženi u eksportu na Delti u sklopu izložbe Maske prije maskica. Kao što znamo, svake godine riječke osnovne škole i vrtići izrađuju kostime, brojne učiteljice, brojne tete sudjeluju u karnevalu. Ove godine to nisu mogli, ali zato nas to nije spriječilo da pokažemo ono što su prijašnjih godina radili. Karnevalska povorka je za riječke osnovnoškolce tradicionalno uzbudljiv događaj. Uvijek se veselimo dječjoj povorci i ono što je jako važno, to je tradicija našeg kraja. S pripremama za dječju povorku se započinje već u 10. mjesecu odabirom maski, skicama, nacrtima, odabirom melodije. Mala utjeha svima onima kojima je karneval u srcu biti će ova izložba, na kojoj će osim kostima biti izloženo i 90 figura tradicijskih maski Europe. Dolaze nam iz 67 tradicijskih grupa, odnosno tradicijskih maski iz 22 europske zemlje, tako praktički od Kanarskih otoka do Ukrajine i od juga od Grčke pa do Škotske i Finske. Drago mi je da je usprkos pandemiji uspjela namjera da se u projektu EPK maksimalno ispoštuje tradicija riječkog karnevala, naglasio je Šarar. Riječki karneval kao gradski karneval je ozbiljna tradicija i spektakl sam za sebe. Način na koji on nastaje je nešto što nam je zapravo bio uzor u planiranju projekta Europske prijestolnice kulture. Izložbu nadopunjuju i plakati kojima je turistička zajednica grada Rijeke pridonijela ovoj izložbi, a prikazuju svu raskoš karnevala prethodnih godina.